59-godišnji četverostruhi svjetski prvak rado se sjeća svih trenutaka svoje bogate karijere, no u ring više ne ulazi, jer ni sam ne zna ima li dijela tijela koji ga ne voli. Aktivan je kao trener i obučava samo najbolje borce diljem svijeta, jer to je ono što najbolje zna. Drame nema u zagrebačkom kazalištu Kerempuh, samo